zakon. Ja sam Toni Brala, juniorski reprezentativec Hrvatske, osvajač brončane medalje na prošlogodišnjem europskom prvenstvu. Ponosno što ću predstavljati državu lijepu našu u najboljem izdanju i dođite nas, podržite nas od 5. do 10. kolovoza. Hvala. Ja sam Kristijan Šimatić, dolazim iz Petrinje i dugogodišnji sam reprezentativac Hrvatske i prije 4 godine osvojio sam brončanu medalju na Europskom kadetskom prvenstvu u Sarajevu. Do sad smo imali mnogo turnira, ali pred mojim kolegama i predamnom sada je najveći turnir svjetsko prvenstvo u Zagrebu. Dođite u Dom sportova i podržite nas. Hrvanje je zakon!